Poštovani gledalci, jedan od trojice predsjednika države, gospodin Dragana Čović, dobar dan. Dobar dan. Snimamo u četvrtak, ja ne volim da snimam, pa ni četvrtkom i to, ali obaveze su takve, jel tako? Pa evo, ovaj se put tako složilo, nadam se idući put da ćemo ići direktno. Konačno uživo, jeste. Da. Bili ste juče kod Rejsa. To je neuobičajen, kako bih rekao, početak mandata. Nekako je, da to ogolimo, hrvatski član predsjedništva kod bošnjačkog vjerskog muslimanskog lidera. Pa dobro, Rejs Ulema je za mene jedna posebna osoba, mi se često sretnemo. I već u drugom, trećem susretu smo tražili nekako vrijeme da odvojimo, pa da se nađemo, da razgovaramo. I eto, na moju sreću, to smo iče organizirali u jednom izuzetno ugodnom, ja bih rekao, prijateljskom razgovoru, pomalo prebrali politiku Bosne i Hercegovine, život u Bosni i Hercegovini i razgovarali baš o svim temama i one koji naravno interesuju i predstavnike vjerske institucije i zajednice u Bosni i Hercegovini. To treba pohvaliti. Novinarima je to vrlo teško, ali takav početak. Ono. Pa malo i napraviti neku šemu. Na primjer, dobro bi bilo da vas slijede Izetbegović i Ivanić. Pa recimo da Izetbegović ode kod Vadike ili dobro Bosanskoga, a Ivanić kod kardinala. Pa moguće da se to desi. Ali u svakom slučaju, u narednih 15 dana, ja vjerujem da ćemo nas trojica sastati se sa svim njima zajedno i da ćemo razgovarati opet o tim temama, problema života građana Bosne i Hercegovine, predstavnika ovih vjerskih zajednica, dolazak Svetog Oca, pa ćemo u tom kontekstu malo razgovarati. I vjerujem da će biti još nekih iznenađenja u narednih 15-20 dana između tri člana predsjedništva i predstavnika ovih vjerskih zajednica. Pa evo, uz te susrete, mislim da ćemo zajedno otići malo i na teren. Gdje? Nek to ostane. Pa jedno i drugo. Biće i komšiluka i susjedstva. Mislim da zajedno trebamo obići. Zajedno. Na šest zajedno da obiđemo prostor Bosne i Hercegovine. Vjerski predsjedništva, tri... Vjerska lidera. Da, vjerska lidera. I vjerujem da će to biti jedna afirmativna prigoda da ljudi vide i malo drugačije razmišljanje o Bosni i Hercegovini. Pa to je čak odlično. Čija to inicijativa? Pa zajednička, tri člana predsjedništva, ovih bilateralnih razgovora koje vodimo, tako da, evo da ja ne otvorim previše ono što tek trebamo dogovoriti, ali u osnovi vjerujem čak do kraja drugog mjeseca će se to desiti. Pa ćemo završiti oko vlasti, ovo onda ćemo se malo posvetiti. A hoće li to tako ići, tako, kako rekao, pitomo, fino, lijepo, glatko i u formiranju vlasti sada? Pa nema tu baš previše pitomosti, da je bilo, mi to završilo već ima dva mjeseca, ali evo, završit će se, ja mislim, već idući tjedan. Ponedjeljak, vjerujem da ćemo imati predsjednika federacije, da ćemo u ponedjeljak obznaniti da imamo i predsjedatelja vijeća ministara u formalnom smislu riječi, iako su te provjere davno završene, jer znamo koje će biti. I meni se čini da bi, ne znam, utorak 9. srijeda 10. mogli već, odnosno 11. mogli već kroz jednu sjednicu predsjedništva koja će biti obznaniti puno drugih stvari na način uspostavimo izvršnu vlast na razini vijeća ministara, entiteta i svih županija, recimo da kažemo 15 dana maksimalno, podijelimo te resore u kojima kažemo da nas najinteresuju, da ne, nismo ovo radili zbog fotelja, a u biti sve je to pomalo razlog zastoja. I ja vjerujem iza toga da onda tri člana predsjedništva morali bi pokazati jednu svoju vjerodostojnost i kao predsjednici stranaka, što su nudili već u kampanji i ovo što danas jesmo kao tri člana predsjedništva. Ja vjerujem da ćemo u tom uspjeti. Da nema grča, da nema teških tema i da nema ni o jednoj temi preglasavanja. Ako to uspijemo prvu godinu dana, onda ćemo uistinu uspjeti. Hoće li ta šesta fotelja u federalnoj vladi koju traži HDZ biti problem? Ne bi smjela biti. Znači pet, HDZ koji ima pet. Pa ne bi smjela biti problem, jer ja osobno mislim da od 17 članova vlade, 16 ministara plus predsjednik vlade, premijer, nije previše tražiti pet hrvatskih mjesta za stranku koja je dobila 90% hrvatskih glasova. To je neupitno. I naravno jedno srpsko tri mjesta, jer mislim da toliko možemo participirati u tom klubu. A zašto tražite to šesto mjesto? Pa zato što jednostavno mislim da to je nešto što pripada nekome ko se zove stožena stranka jednog naroda i što to pripada jednom konstitutivnom narodu. Ja inače se ne slažem uopće sa konceptom podjele vlasti, ustavnim definiranjem od 2001. i 2002. godine kad smo postavili
ja bih rekao, jednu nakaradnu koncepciju. 8 ministara Hrvata, 5 Bošnjaka, 3 Srbina, pa samo obrnuto malo u Republici Srpskoj. Mm-hmm. I onda vještački mu tražimo rješenje u Republici Srpskoj za Bošnjake i Hrvate, mm-hmm. a ovdje vještački tražimo rješenje za Srbe. Vidjeli ste koliko nam je trebalo vremena da klub Srba uspostavimo uopće. Yes. Pa kome taj podvala treba? Znači, mi se moramo ozbiljno suprotstaviti jednoj takvoj ideji, a to mora ova razna vlast uraditi i ovaj saziv po mene. I zbog toga ja mislim da 6-17 nije previše i uopće ne bi previše švercao oko toga da li je to 5 hrvatskih, jedno srpsko mjesto i tako dalje, nego više zbog tog jednog odnosa. Ako federacija želi da funkcionira u jednom punom kapacitetu, mi se moramo osloboditi svega što je po meni destruktivno, čak neustavno. Recimo izborni zakon, evo, primjer kluba Srba. To je prošli put, ako se sjećate, bio klub Hrvata. To je to pitanje ko će biti problematičan. Znači, mi se toga što nam je nametnuto izvana, nekad nam je odgovaralo jer smo mislili da ćemo jedni drugi izigrati, a u biti smo svi zajedno zakočili sve procese, moramo što prije osloboditi. A sad i drugi odgovor na ovo pitanje, ja duboko vjerujem da, obzirom da smo se mi izborili, da imamo predstavnika u vladi Republike Srpske, u osobi konkretno Davora Čordaša, već drugi mandat, mislim da i to zaslužuje jedan reciprocitet ili jedan korektan odnos uvezivanja ta dva interneta. Ali je korektno, korektno da to kažete. Naravno, pa to je korektno. Znači, Čordaš je u vladi RS-a i sada ćemo mi kao HDZ praviti tu relaciju i bit će taj, to šesto mjesto će biti srpsko mjesto, tako upošteno kažem, a je li ono Dodikova? Pa u dogovoru s njima će se napraviti to mjesto. Sasvim je svejedno, ali to je relacija, vrlo jasno. I to je fino da vi tako to otvoreno kažete. Pa nema razloga to prikrivati, to je baš realan život, nema to. Zato što i kada to kažete otvoreno, onda imate i medijsku i političku reakciju, pa čak i reakciju iz koalicije. Uh-huh. Da kaže, pa to što bi Hrvati davali, tražili šesto mjesto za Srbina i onda opet imamo problem koji je kao prije, da li su 4 ili 5, ono što je bilo, i što je bilo majorizacija da to... Evo, to je razlog, znači mi ali imamo svoje mjesto. Ali hoće li biti to problem sada? Pa mislim da neće, ne bi trebalo biti. Jesu vam kazali Izetbegović i Komšić da neće biti to problem? Pa ja sa Bakirom već razgovaram, ne znam, drugi, treći put u zadnje 3 ili 4 dana na tu temu. Dobro. I ja osobno vjerujem da je to minimum ispod kojeg se ne može ići i siguran sam da ćemo mi to riješiti na taj način. A šta on kaže? Pa dobro, to ću vam on kazati, da kaže da ja ne prepričavam. Suština je da mi iz ovog problema žurno moramo izaći. Ja vjerujem, recimo, rekao sam vam, utorak, srijeda, 9.10., 11., najdalje srijeda, da ćemo iz toga izaći. Ali vi ispod toga ne idete? Ne, to je minimum. Mora biti 600. Što je pa minimum? Ništa ne mora biti na ovom svijetu, ali vjerujem u političkom aranžmanu u ovom trenutku da je to stvarno minimum. A šta ako njih dvojica kažu nećemo? Odnosno da to mjesto vjerujem, može da bude DF-ovo, nestranačko mjesto. Vjerujem da to nije način za komunikaciju vis-a-vis, ako hoćete, i onog što se neki od njih pozivaju, rezultata izbora i onog što imamo kao partneri u vlasti. Jer trebate znati da jedina stranka, formalno, uvažavajući izborni zakon kakav god je, šta god ja mi misli o njem, pa i ja osobno, danas smo bez koji se ne može napraviti vlast na jednoj razini. U 6 kantona, u federalnoj razini, u državnoj razini, i ako tražimo 6 ili 17, ja mislim, bez obzira kako toko gleda, da je to stvarno minimum. Da, vi imate te mehanizme i to je takav je zakon. I hvala to. Hvala. Pa kako bi rekao, praktično bolje koristite od drugih. Pa dobro, tu ja nema mislim, dileme. Ja mislim da federacija... I kada to sabrete, tu matematiku i logiku, kažete 6 je minimum. Ako kažete da je 6 minimum, šta je to više od tog minimuma? Pazite, ja ću vam reći, sjedio sam u vladi federacije zajedno sa gospodinom Bičakčićem i svim drugim kolegama 98. 9. 2000. godine. Dobro. Tada je bilo pola-pola. Jesmo to zaboravili. Imali smo ministre i zamjenike. Istina, onda se ukidaju zamjenici kao racionalnost, a uvodi se ovaj, ja bih rekao, pomalo neracionalan ključ, da ne koristim neku drugu riječ, 8-5-3 plus premijer. I ja osobno mislim, ako federacija želi biti prostor u kojem ćemo graditi ono što mi želimo i taj element jednakopravnosti tri naroda i svih onih drugih, da je taj odnos bar na toj razini. Druga je stvar kako će dole biti, sukladno popisu stanovništva i tako dalje. Ali bar što se tiče nositelja funkcija, on bi trebao biti tu negdje. Tako ja vidim Bosnu i Hercegovini. I takva Bosna i Hercegovina preživljava, opstaje, ima svoju budućnost. Nećemo više pričati o nacionalnom u takvoj Bosni i Hercegovini. Ili ako ćete jedan dobar primjer, ne. Danas sam imao šefa EUFOR-a u Bosni i Hercegovini ovdje u jednom nastupnom razgovoru i kad smo komentirali kako smo ustrojili Ministarstvo obrane. Eto, bio sam tada u predsjedništvu 2003. godine, pa sam jedan od kreatora tog projekta. Uspjeli smo tada taj problem riješiti na način da u državi imamo ministra i dva zamjenika.
tako da riješimo to pitanje. Broj generala smo podijelili u takvom odnosu i danas u Ministarstvu obrane problema više nemate. Niko se više ne bavi tim pitanjem. Jednom smo to uspostavili kao sustav koji lagano nazire sve drugo. Naši ljudi u misije, niko ne broji krvna zrnca, sak idu u misije vani po svijetu, obrazuju se. Ovo vidite što vidite, vojske po državi. Sad kad su bile poplave, opet su oni najorganizirana struktura koja djeluje na terenu i tako dalje. Pa zašto ne bi postavili neke druge elemente? Na tom osnovu, ti ključevi su, nažalost, ili na sreću, uvijek bili u Bosni i Hercegovini. Sjetite se i vremena prije 30-40 godina, uvijek bio neki ključ. Kako se utvrđivao, to je nešto drugo. Ali bar na toj jednoj razini, ja mislim i u federaciji, ako želimo da je zaživimo ili ako je transformiramo, onda je treba transformirati u tom smislu. Niko racionalan nema ništa protiv toga, a oni koji su protiv vas, i to koncepta će uvijek naći druge argumente. A znate koji su, da otvorno govorimo. Tako malo Hrvata, tako mnogo funkcija, takvi izborni rezultati, a hoće 6. mjesto. To Dragan radi jer mu je suštinski krajnji cilj da sa tih 6 mjesta ipak se ne formira federalna i državna vlast. I onda se to na kraju sve spoji sa Miloradom. Slažem se, ali možete uvijek tražiti alibi da nešto ne uradite. Prva osoba koja je rekla da trebamo prošle godine završiti rezultate, implementirati rezultate izbora, ja sam upravo ja. I svi razgovori koje sam vodio s partnerima, prije svega sa SDA, ja sam rekao, Bakire, nađi koga želi za partnera, ne želim se miješati. Partner se isključivo SDA i HDZ. S moje strane, to su stranke okupljene oko HNS-a koji su zajedno izašli na izbore. I HSS, i HKD, i mnoge druge, ajde sad da nabrajam. Želimo nešto zajednički raditi. Pa recite mi, evo danas, nakon 2 mjeseca provedena u ovoj godini, kalendarskoj, zašto ovo što danas znamo o klubu Srba nismo znali početkom 11. mjeseca i zašto nismo reagirali? A zašto nismo znali? Znali. Kako ne znali? Znate ko je prošao na izborima, znate kako je stranka ostvoje. Ja sam tad znao da će HDZ imati 10, 11 ili 13 mandata u Domu naroda. Već prema rezultatu pojedinom županiji, pojedinom kantonu. Isti, na isti način. Jer niste vi, Ivanić, to i govorili javno. Ivanić je kod nas govorio ovdje kao sve dogovorno, državna koalicija, ali nećemo mi to sigurno prije polovice februara. To je rekao u oktobru. Kako nećemo? I oni objašnjavaju taj mehanizam. Međutim, ni javnost, ni politiku, nikoga to kao da nije zanimalo. Odjednom, to je suština. To uglavnom ljude ne zanima. A odjednom se zna da je to... Evo ćete ovako, recimo, uzeli smo, prošlu subotu smo napravili tu odluku SDP-a da će podržati pristup, da se odredi do presne. Kako ste napravili? Molim. Ko je napravio? To je radio SDA. I to je njihov problem bio. Je tako? Tako smo se dogovorili. Rješavao sa SDP-om. Tako smo se dogovorili. Da popuste. E sad mi recite, zašto nam je trebalo? Subota, nedjelja, ponedjeljak, utorak, srijeda, da u srijedu iz tog kluba zašto je daju neki. Pa ne, to je neracionalno. Jednostavno mi tako razmišljam, ne žuri nam se nigdje. Kako se ne žuri kada se vraćaju sjećanja na 7. februar, okay. Kada je nekom možda u interesu da se to desi bilo gdje, u Mostaru, ja Sarajevu? Znači, jednako koji... Ali mi kao novinar, evo, CD je to svaki put rekao, kogod daje, može imamo neke, čak naše neke individualne volje ili nekog mišljenja, tako, kogod da je pobijedio, pobijedio je formirati vlast. Vlast. Jer bolje je ikakva vlast, makoliko to vlast može i vređao, nego nikakva. Sad, meni pitanje je vama. Zašto 3-4 dana? Zašto u ponedjeljak tek Dom naroda? Jer ga sad formalno ne možete zakazati sutra, a logično je bilo da bude u srijedu. To je ideja bila. Ako u ponedjeljak skupimo te potpise koji su već formalno dogovoreni, mi smo u srijedu, znači jučer mogli imati Domove naroda, zastupnički dom pred... Nikom se, još uvijek ljudi razmišljaju... Neko kalkuliše ili ne zna, ili neće. Pa ima svega, jednog i drugog i trećeg. Ima ljudi koji stvarno ne znaju jer ne rade svoj posao. Ima ljudi koji pomalo u tome i kalkuliraju, misleći nešto i potrgovati. Tako da ima i oni koji neće, koji vjeruju da je dobro da se opet narod digne, da se nešto probudi. Ja osobno mislim da će biti uvijek ljudi koji će biti nezadovoljni. Hajmo pokazati praktično, ako smo već dobili vlast, hajmo ispostaviti, kazati, obećavao sam radna mjesta, idemo i napraviti, a znamo li ili ne znamo? Ako ne znamo, kupi se svog mjesta, zašto ću sjediti tamo gdje sjedim? Tako da ja malo drugačije gledam na taj život i nema tu previše fintiranja tog tipa, blokirat ćemo, da se vratimo na to pitanje. Znači, treba nam žurno vlast. A znate li da ti ljudi upravo vama to tovare? Da, ja razumijem to. I kažu Dragan sa 6. mjestom, pa Dragan ovo, pa Dragan zbog Dodika, zbog njegove riječi, njemu date nešto on ovo. Čak ne znaju da definišu da radi čega je to tako. Pa ne znaju. Normalno da ne znaju. Što vam daje? Moje pitanje ovo. Daje vam na rejtingu kao ono. Moje pitanje ovo. Ne znamo što Dragan misli, ali vidimo šta hoće. Zašto bi ja bio u boljim odnosima sa Dodikom nego sa Izetbegovićem? Pa jeste li? Jedan valji razlog. Pa jeste li? Pa, izgleda da jesam. Moje pitanje Bakiru, sad ja to javno iznosim ovdje, Bakir, recimo jedan racionalan razlog zašto bi ja bio dobar s nekim, a ne s tobom. Znači, daj konačno da počnemo nešto raditi, da počnemo jedno drugo provjeravati kroz te date riječi, kroz konkretne projekte, da ljudi vide da nešto zajedno radimo.
hoćemo zajedničko partnerstvo ili čak mi umišljamo strateško partnerstvo. Kada vi tako postavite pitanje, onda odgovor se nekako nameće iz vaše perspektive da je to do Bakira, nije do Dragana. Pa nije do jednog i drugog, da se razumijemo. Uvijek je problem. To je dvosmjerna ulica, nikad jednosmjerna. Nisam ja nikakav svetac tu. Ali u osnovi daću doprinos da javnost razumije da ne postoji nikakva špekulacija s Banja Lukom. Apsolutno ne postoji. Ali postoji ta rečenica koja je prejaka, Dragane. Da. Prejaka je. Dao sam riječ Dodiku. To, u tradici, to je suština života. U tradiciji svih naših naroda. Da, da. Svi. Riječ, obraz i to je bila zakon ove zemlje. Tako je. Tako? Za mene i danas. A za većinu nije, ali kada ta većina vidi i da imate riječ jedan drugom i to, onda s njom može opet da... Ali to nikad nije okrenuto protiv bilo koga. Ne protiv bilo koje treće strane, ne protiv uopće naroda u Bosni i Hercegovini, nikad protiv države Bosne i Hercegovine. Ali, pazite, ja sam novinar i ja to gledam kako jeste i ja sam je tako formulisao. Srpsko-hrvatska koalicija. Nema toga. Što nije bilo treće riječi prema Bošnjaku i sa Bošnjakom. Pa znate, kad smo bili dok je bio živ Sulejman, koliko smo puta napravili zajedničke sastanke, pokušavali upravo, sjetite se Pruda i mnogih drugih Prudova, upravo neke trojice ljudi da bi držali tu ravnotežu. Ali to mene neće sprječavati da ja normalno s vama surađujem, sutra da normalno surađujem s Fahrom, kao prijateljem, ili sutra s Bakirom da normalno surađujem. Pa ja želim da napravimo kvalitetu, to je jedna od tema bila sa Raisom. Zašto ne napraviti mnogo bolji odnos između šefova nekakvih stranaka, kako bi relaksirali odnosno između dva naroda. Pa ja mislim da je suština funkcioniranja Bosne i Hercegovine, federacije svakako, kvaliteta odnosa između bošnjaškog i hrvatskog naroda. A znate kako se to tumači? Znači, pa dobro, kod nas Dragan i Milorad, to je neizbježna asocijacija na savezništva Milošević-Tuđman, po vas još gore Karadžić-Boban, i da to se prevodi u očima Sarajeva, političkih protivnika Bošnjaka, da je to u stvari ta linija. Prvo, to je nepristojno. Drugo, vraćati se 20 godina i polaći te vrste paralele, to je jedna dimenzija, a druga je, to mogu kazati samo ljudi koji ne misle dobro ovoj državi. Koji ga žele staviti u neke, ne znam, kakve... Upitno je kakve oni namjere imaju, oni to, to tako, to. Evo ga. A ja sam od toga relaksiran do kraja, to morate shvatiti. Znači, mene uopće ne opterećuju takvi komentari, pa niste jer mi je nakana česta. Niste relaksirani jer vi potencirate. Dao sam riječ Dodiku. Jedna se sada napravi dodatno pitanje, to je šta je tu interes? Šta je tu pasa? Ide, interesa ima ličnih, ima financijskih, ima ovakvih, ima onakvih, ima bilova, ima talova. A vi se baš od toga ne branite. Pa to je moj stil života, uopće rada, djelovanja u policiji. Nije naravno da je to naivno počesto. Ali kad ste meni čuli uopće da komentiram nekoga kad me napao uvrijedi? U zadnjih 15 godina, u zadnjih 15 godina nema šta nije bilo kod toga. A to neko može da kaže da je to ovako malo hercegovačka politika, znaš, pa može ono tako. Kao ono... Tako, ja i gospodin Dodik smo manje kava popili nego 90% drugih političara u Bosni i Hercegovini. Ali me riječ čvršća. To je to. Znači, ako se ja i nešto večeras dogovorim, razgovaramo i dogovorimo se da smo nešto... Zašto ste mu dali riječ? Pa za jedan korektan odnos dva čovjeka, dvije političke opcije, dvije stranke i tako dalje. Vidjeli ste i sad kako se razvije odnos na razine države. Šta je to, Dragan, nekorektno? Ja sada, kako bih rekao, ja sam novinar, nema tu ni od nacije. Jedan sam potpuno rahat da pričam o tome. Šta je tu korektno ako on kaže pravite treći entitet što bi vama možda trebalo da godi i tako dalje, ali ne možete to praviti u RS-u, što je direktna poruka, nema tu Hrvatima i ne vraćaju se Hrvati. I onakva Posavina ne vraća se niko pusta nigde. I prazna. Ne vraća se niko nigde. A i trebalo bi da uradimo sve da se svi vrate. Slažem se. Znači, nemojte stavljati kontekst Milorada Dodika kao osobe u punom njegovom kapacitetu, sa svim onim što je njegov odgoj, obrazovanje, što on jeste i ono što je Dragan Čović. Jer mi u 100% drugi neki stvari potpuno drugačije gledamo na neke životne stvari i tako dalje. Ali jedan sadržaj... Ipak kažete da to uprostim. Kažete Sarajevu i s pravom u većini situacija. Da. Šta je sa hrvatskim pravima, hrvatskim majorizacijom i to i u redu je. Ali ne kažete to Miloradu. Ma jednako ja pričam s njim, pričam uvijek. Gdje su Hrvati u Banja Luci? Bio je tu biskup Komarica koji je heroj to, koji je... čak i izišao iz tog svećeničkog, da tako kažem, habita. Uniforme, gdje je bio nervozan da nema Hrvata i Bošnjaka, govorio, u Banja Luci. Nervozan. Da nema političkog odgovora na njegove molbe da se to... Da se naš razgovor ne pretvori u razgovor, odnos dvije osobe u mene, Dodika konkretno, ali ja ne vidim boljeg načina da naše ljudi
počnu se i vraćati, počnu drugačije živjeti, doživljavati Republiku Srpsku, nego izborice da imate do predsjednika Republike Srpske, izborice za nekog ministra, za nekog direktora tamo, zgraditi neku crkvu, popraviti neki put. A to možete samo korektnim odnosima s nekim ljudima. Ne možete svađom nikako. A to sve je pojedinačno. Dobar je početak. A to je to. Kasni početak. Naravno. Ali je pojedinačno. Ovdje govorimo o nečemu što je... Sustav. Tog sustava ima sobnije. Sjetite se Pruda. I pa, kako bi rekao, što ste vi bolji prema Dodiku u toj dato riječi, on je verbalno otvoreniji i direktniji i gori je prema Hrvatima. Gori je prema Hrvatima. Dobro, on je drugačija osoba. Ne drugačija. Mogu se vratiti, ali ja sam da oni imaju treći entitet. Ali ne može to da bude u RS. Ona drugačije naći šalje porke i komunicira s javnošću od mene. Potpuno drugačije. To je, Bože moj, to je Dodik. To je Dodik. I to treba uvažavati jer to radi po meni čak dobro sa aspekta pozicije koju zastupam. Nema ga se šta tumačiti to što je na umu, to je na rumu. Ne treba prevoditi uopće. Za razliku od mene koji vi mene optužite, udarite, ja se na to nasmijem. Jer mislim da je to glupost, zašto bi se branio od toga. Znači, to su dvije osobe različite u ovom poziciji, u političkom pozicioniranju. Međutim, mi smo upravo, evo sad ću opet se vratiti na jednu osobu koja, nažalost, nije živa, nije među nama, Sulejman, ali zaključak je javan bio, sve su mediji prenijeli kad smo to dogovarali. Hajmo odvojiti iz državnog proračuna, mislim da je tad bilo 500 ili 600 miliona maraka za povratak u Republiku Srpsku. Yeah. To je Mile prihvatio. Yeah. Sulejman tražio, mi kazali, ajmo to sad odraditi. Vidimo šta možemo iz svog proračuna, ajmo tražiti od Brisela da pokažemo dobru volju, da upravo prepoznamo. Pa kad je bio pruski proces, to je dio pruskog tog dogovora kao takvog. Znači, bilo je da se stotine pokušaja da taj povratak oživimo do kraja. Međutim, vi znate koliko je to više slojan problem. Danas ljudi odlaze iz Sarajeva, Bošnjaci, ne samo Hrvati. Danas iz Mostara odlaze i Hrvati i Bošnjaci. Nema Mile Dodika tamo. Znači, jednostavno, nismo nešto drugo uništili u državi, pa nismo ničim motivirali ljude da ostaju, a ne da nam se vraćaju ovdje. Tako da, ta višeslojnost, ne možemo zagrebati samo po jednom segmentu pa kazati. Čak šta više, ja mislim da gospodin Dodik, bez želje da ga hvalim, jer ova emisija nije u toj svrsi, dao jedan pristojan doprinos toleranciji ti odnosa i prema biskupu Komarici. Ja mislim da sam bar 5-6 puta zajedno s biskupom razgovarao s Dodikom, ne bi li nešto uradili, ne bi li nešto pokrenuli, tako da. Koliko smo uspjeli, vidi se na terenu. Niste uspjeli. To se vidi, to, ne trebam to obrazlagati. A uzeli ste mi jedno od matematno ključnih pitanja, to je sjajno da ste vi to uradili. Odlaze Srbi, Hrvati i Bošnjaci. Odlaze svako. I to mladi ljudi, 68.000 među njima Hrvata, dakle i 1000, je otišlo odavde. To se najlošije može odraziti ako se nastavi, a već traje, na Hrvate. I onda je tu, kako bi rekao, i belaj, i frustracija, i 100 upitnika. Ta borba za hrvatsku ravnopravnost, ma šta to značilo, ima koliko ovdje bilo otpora ili upitnika, šta je to? I pražnjenje ove zemlje. Znači, to je šokantno. Šta je? Oko 15% Hrvata. Po popisu. A otišlo 68.000. Među njima je možda još 1% Hrvata. Relativni odnos je takav da najveće ožiljke će imati hrvatski korpus i, pazite, grubi presjek. Republika Srpska nema nas uopće. Možemo maštati o 10, 15 tisuća, sve skupa, možda 18, nažalost, to je tako. Nije puno bolje ni kod Bošnjaka. A što se tiče, uzmite Sarajevsku, ajmo kantone proći. Sarajevo svedeni na 1%, Goraždu 0%. U Tuzli na 1,5%, u Zenici na oko 1,78%, u Bihaću na 1%. Pazite, to su postoci Hrvata u tim županijama. Gdje smo ostali? Središnja Bosna, Zapadna Hercegovina, Herceg-Bosanski prostor, ne znam, prostor dole Hercegovačko-Neretvanskog županije ili kantona. Kad gledate odlazak, imate primjere čistih hrvatskih općina. Posušje, Livno, Tomislavgrad, gdje ljudi odlaze, ko će otići nego Hrvati, jer nikog drugog i nema. Odlaze ljudi koji nemaju posla. Ali odlaze ljudi koji uzmu knjižicu radnu iz poduzeća u kojem rade i jednako tako odlaze. Znači, postoji tu jedna, ne znam, različiti pristup tog migracijskog procesa koji je kod nas uvijek obilježava ovaj prostor zadnjih 100 godina, nije od juče. Moja osobna te zabrinutosti za poziciju mog naroda, to mi je posebna odgovornost. Naravno, naravno i za sve druge. Izbore pobjednika, uopće, lideri, upravo i to je neupitno. E sada. I šta su vam rješenja? Pa upravo to. Ideje, znači, prijedlog. Prije svega mi moramo jedan problem riješiti. To je problem kako reorganizirati državu da uopće može funkcionirati. To je broj jedan. Tom reorganizacijom moramo dobiti ono što, evo, vrlo jasna ilustracija, Mostar.
pošto smo vezani za taj prostor. Sve ono što traže Bošnjaci u Mostaru, apsolutno se slažem s tim. To je element jednakopravnosti u organiziranju, u svakom drugom. Dakle, funkcionira u području federacije, riješili smo problem. Nema trećeg entiteta. Ajmo naći rješenje. Kogo je? Ako nema tog rješenja, ima li entiteta? Može biti, zašto da ne? Može biti. Pa zašto da ne? Pa to uopće nije prepreka za treći. Ne. Pa četvrti, prvi ili treći, sasvim je svejedno. Ali to nije jedino rješenje. Znači, da razvrstimo još jedan detalj koji se često meni gura u usta kao takav, jer ga povremeno objasnim, a uglavnom to ljudi vrlo brzo zaborave, jer pitanje povjerenja ono što govori. Znači, ja sam se opredijelio da ovdje okončam svoj život i meni je cilj da to budu ovdje moje djeca i unuča, drugim riječima da se ovdje kvalitetno živi, da se ovdje ostaje, a ne odlazi. Recite mi jedan razlog da ne napravimo drugačiju organizaciju i Federacije i Bosne i Hercegovine u unutarnjem ustroju. Ako u startu kažem, nema unutarnjih granica, što vam uvijek neko želi iz Sarajeva, ne znam, gurne vam kao ideju, opet neke granice, to je Zlatkova vještina uvijek bila. Čim spomenete oko Sajidić Finci i neku organizaciju, dogovor na elementu da jedan narod drugom ne bira, što je minimum minimuma, zašto bi Bošnjaci birali hrvatskog člana predsjedništva? Nek mi neko kaže. Tačno. Šta je to? Kad tražite to, kao... Mi smo to kazali stotine puta. Hajmo to provesti u praksu. I riješili ste pitanje jednakopravnosti što se tiče. Od svih rješenja koja sada izgovarate... Znači, nema crtanja unutarnjih granica, to je suština. A neko bi se stalno igrao unutarnjih granica. Postoji samo vanjska granica. Ali vama govore da se vi igrate time. Ja ne. I da vam je to krajnji cilj, prikriveni cilj. Evo je vrlo jasno, vrlo jasno, vrlo transparentno. Nećete treći entitet. Sada ste kazali... Niste vi mene razumjeli uopće. Nema crtanja unutarnjih granica. A šta je to? Znači, postoje samo vanjske granice. Pa ne, postoje samo vanjske granice ove države. Sve ostalo je virtualno, ko što i jest virtualno. Pa mi sad imamo unutarnje granice. Kako su razdijeljeni kantoni? Pa jeste. Kako je razdijeljeni distrikt? Pa jeste. Kako su... Šta bi uopšte treći entitet Hrvatima donio bolje? Donio bi prije svega ovo što smo rekli malo prije za organizaciju vojske. Jedna psihološki odmak od problema prošlosti. Kako vojske? Od iskušenja budućnosti. Kako vojske? Pa rekao sam malo prije kako smo je organizirali. Ja? Tri komponente. Dobro. HVO-a, armije BiH, Vojske Republike Srpske, sastavili smo jednu. Dogovorili upravu. Dobro. Po modelu Hrvat, Bošnjak, Srbin uvijek. Dobro. Dogovorili generale po sličnom nekom modelu. I dalje organizira i suzmi evropske... A kao da treći entitet ima svoju treću vojsku? Pa ne, on je ima. Pa znam da ima u ovom smislu. Pa to je to. Pa zašto ne može tako biti organizirana? Šta ima, bataljon, divizija? Ne, sve okej. Okay. A zašto ne može tako biti organizirana država? E, to je taj virtualni koncept. Nema unutarnje granice, nema graničara. Zašto bi morali zakatiti u jednom ona, dijelu? Ona i sada postoji u glavama ljudi. Naravno postoji. I šta je Hrvatima bolje što su tim granicama? Zašto nije, evo, i zove se Herceg-Bosanska županija ili Herceg-Bosanska? Zašto nisu tamo, ako je to rješenje, zašto nisu pravo bogati, mada ima bogati pojedinaci, veliki firme ima i tako dalje? Sve ima. Ali su bogate zato što su uradile nešto što politika nije uradila. Pa, bez daljeg. Došli su na tržište u Sarajevo. Ma nije to točno. Violeta. Pazite, znate li koliko... Eronet kao državna firma ne prodaje kartice samo Hrvatima. Nego i vrlo uspješno radi to sa Srbima, građanima i Bošnjacima. Znate koliko učešće Bošnjaka mislim i Srba u izlazak iz tih zemlje... Ne, ne, idete krivim putem, pa ćemo vam pomoći. Samo. Znate li koliko Violeta danas svojih proizvoda proda na tržište Bosne i Hercegovine? U postupcima? Ne znate. Ali je bio prvi korak da je ona... Znate li koliko Grafotisa kao jedna ključna tvrtka grafičke industrije proda na domaćem tržištu uopće? Par postotaka. 95% izvoz. I da vam nabrajam tako te uspješne tvrtke. Znači, uspješni su oni koji su to našli jedan odnos. Izvozi. A što se tiče Eroneta, ja mislim da nema više od 1% kartica na prostorima izvan onog što on formalno pokriva. I nema, nažalost nema i danas kako je da najneuspješnija tvrtka i danas njen dioničar u 49% Deutsche Telekom želi ga prodati. To upravo, hoćete slaniti upravo? Pa ona će biti sklonjena za narednih 10 dana, to je sasvim sigurno, jer su uništili tvrtku. I to će morati vrlo jasno se kazati da su uništili jednu uspješnu tvrtku i da nam sad partner koji ima 40% 9 vlasništva to prodaje na želju više. Zato, koji su razlozi, zato sada ličite na onoga kojeg ste kritikovali 4 godine, koji je odmah rekao čim dođemo u fotelju, znači na Lagomđiju treba skinuti ovo, zamijeniti ovo. Nema, ne radimo, ne govorimo o tome. Uopće ne govorimo smjena o tome. Ali nije smjena firmama. Nije uopće smjena. Imao i uspješni i neuspješni. Zašto bi neko smjenjivao nekoga koji je uspješan na razini Violete, Grafotiska, Mepasa i tih tvrtki? Mi pričamo sad o vrlo konkretnoj tvrtci, privatne koja firme. Za ovu godinu privatne ima plan... Firme, ovo su državne firme. Ne govorim o tome, ja govorim o uspjehu i neuspjehu. Ja. Ne govorim o vlasništvu. Evo sad ćemo se dotaknuti od vlasništva. Eronet, iako nisam preduboko u tome, ali za ovu godinu plan im je bio 10 miliona minusa.
Znate li koliko su imali dobiti 14. godine? Koliko? Ne znate. Znate li kolika je dobit bila BH Telekoma 14. godine? Pala je. Kolika je bila? Znate li se mjeri sa 103 miliona? Ja. Kako je moguće da tvrtka u Mostaru ima 15 puta manju dobit, a ima tržište možda 3 put manje? Jel mislite da zbog tog treba neko odgovarati? Ili možete ovako postaviti pitanje. Gdje završava dobit te tvrtke zadnjih 10 godina? Gdje? Eto, to će neko morati odgovoriti i to nije smjena. A što je emotivno? Vrlo jasno traženje odgovora. Naravno, govoram za svoj narod. Ponudio sebe do kraja i kazao želimo pokrenuti Bosnu i Hercegovinu. Dio Bosne i Hercegovine su ti projekti. I ne mogu zašutjeti. Isto tako, ako pričamo o nekoj tvrci u Sarajevu, jednako ću ja progovoriti, nema tu dileme uopće. Dobro. Znači, mi ove stvari moramo pokrenuti ili onim ljudima što će ovdje izaći na prosvjede da za pravo. Ja sam za to da osiguramo bolji život ljudima i uvijek će biti oni koji će prosvjedovati, biti nezadovoljni i tako dalje. Ali ne dajemo radnicima, onima koji žele raditi, mogućnost da nam prosvjeduju, dajmo im mogućnost da rade, da žive svog rada. A hoćete li, kako bih rekao, ima taj kriterij tako javno govoriti, tražiti promjene i u, kako bih rekao, u državnim sarajevskim firmama? Pa naravno. Hoćete? Prvi moj sastanak sa Željkom Komšićem, znate kako je izgledao? Kako? Željko, sve što ne volja, hoće li morat dobiti jednu proces prvo revizije. Oni tražio čak da se odmah financijska policija uključi u sve tvrtke, da se istraži koje što radi i tako da. Ja sam rekao, ok, ne baš financijska policija, jer treba prvo tu financijsku prebrati. Ali institucije države, da zaštitimo pravnu državu, moraju profunkcionirati na svim tvrtkama. Jer ako svi javno govore kako je to lopovlu, kako je to problem ovakav ili onakav zakon, to ste nezakonitosti, pa zašto ću ja šutiti o tome? Jer me počesto stavio u kontekst, tako ako šutite, onda jeste u, na neki način u tom talu. Ja u talu, s Dodikom, ja u talu, vam ne kažem šta mislim. Eto, Željko se bori protiv mita i korupcije, ima to imidž i te akcije. Imaće praktičan primjer. Sada se uključuje Dragan, a šta može da kaže Bakir? Kaže, sad čekaj malo, to je moja avlija. Pa dobro, mislim da se avlije neće na taj način. Ja sam rekao, nema unutarnji granica. Neće se moći avlije tako ugrađati. Ali vi sad imate malo priču o trećoj avliji. Niste opet, vi idete... idete molim potpuno... vas, ne zbog mene, ja sam novinar koji vas znači, ja vam otvara. Pokušavam kazati da recite postoji... Recite mi direktno, jeste li da. To za, ako niste, zašto niste, šta to znači, definišite to. Vrlo precizno. Hrvatski narod mora biti jednakopravan sa druga dva naroda. Institucionalno i na svaki drugi način organiziranja ove države. Jedino tako ova država ima svoju budućnost. Kako će biti ravnopravan po vama? Po meni, koji je model? Jedan od modela je stvoriti ambijent u kojem prije svega, tamo gdje je po ustavu, prema zakonu, procesima izbornog zakonodavstva i tako dalje, postoje definirane nacionalne kvote. Da zaštitimo da te nacionalne kvote popunjavaju oni koji su autentični predstavnici tih naroda. Dobro. Gdje nam ne trebaju te kvote. Pa, hvala Bogu, postoji drugi koncept organiziranja. Jedan čovjek, jedan glas. Bosna i Hercegovina nikad neće preživjeti kao građanska država, koliko god to želilo 50, 20, 30% građana ove zemlje. Ne smije se zanemariti duh Bosne i Hercegovine. Kad nestane ovdje Hrvata, bez obzira iz kojih razloga će i nestati, ili Srba, ili Bošnjaka, ovo više nije Bosna i Hercegovina. A nestajemo svi. To je točno. I dolje Igore, i lijevo i desno. To je točno. Znači, ja sam rekao, to je jedan od puteva koji treba rješavati, da se vratim na ono osnovno pitanje. Dobro. Drugi je pokrenuti gospodarstvo. Da bi pokrenuli biznis u ovoj zemlji, da li bi vi 100 maraka svoju uložili u ovu zemlju? Ja mislim da ne. Koliko je god volili, evo ja je volim iznad svega. Moj Mostar je za mene svetinja. Zemlja je Mostar? Pa, kako da ne, zašto ne? Zašto ne i Mostar? Svaki dio, i Brčko, meni isto. Za mene Mostar, za nekoga Brčko. Dobro, ne, ja nisam, nemam ja bilo kakve ograničenja. A volite Bosnu i Hercegovinu? Pa naravno, zašto ne? To je, moja, to je moja domovina, to sam ja rekao 1000 puta. I vaše Sarajevo? Zašto ne bilo? A zašto? Ugodnije se osjećao u Mostaru, ali zašto ne? Molim? I jeste ili nije? Kako da ne? Pa tu živim. Pa ja radim od zadnja 3-4 dana ovdje, sam stalno. 24 sata. Biste li napravili kuću u Sarajevo? Pa, ako me pitate, vrlo konkretno, konkretno odgovor nikada. Zašto? Zato što se rodio u Mostaru, to je zadrto s Hercegovca, ništa više od toga. Ali predsjednik države i političar i vođa jednog naroda. Ja tu stanujem. A kuću u Sarajevu? Eto, ne morate na Poljanama, gdje su kuće ostale. Pa će me da reći koliko ta kuća vrijedi, pa ako što u Mostaru su prebirali. Upreku su me otkud pare, zašto pare i ta, aha, evo, širi. Znači ja živim tu. Da li bi živio u kući ili u stanu, živim. Zašto predsjednik države ne bi imao drugi put? Pa ja osobno mislim da smo prava država da bi mi uredili rezidenciju. Ne misle, će opet trošiti nečije pare, nego za osnove ključne stvari da ima dozvoliti. Zašto? Kad si tu, a šta ako bi vođa bosanskih i hercegovačkih Hrvata
i Bosanac i Hercegovac napravio tu, da li bi to možda bio signal Hrvatima da ostanu, jer i oni odlaze? Moguće. Ili da dođu? Moguće, ali to nisu pravi signali. Mislim, da to nisu pravi nikakvi... A signal je kuća u Mostaru, pa, to je kako naš da je, dom. Ostajem u svojoj državi. Tu ostajem živjeti. To je vrlo jasan signal. Ja, za mene nema veće. To je signal moje djece prije svega bio. Sutra moje unučad. Da ima smisla boriti se za ovo, živjeti za ovo i ostati tu. Nema tu granica. Moji susjedi u Mostaru su i Bošnjaci i Srbi. Ja sam se odgojio u takvom ambijentu. Ja dole živim. Nažalost sam sve manje zbog posla, ali pa, razgovaram s ljudima. Posao vas vuče lijevo desno. Ljudi su dobri. Ili su loši, ali su, svugdje su dobri ili loši. Da, okay. Ali razmišljaju. Moram vam reći jednu tajnu da ipak, onako stoji ljudi koji je poslovan, koji je i uspješan i obrazovan i tako dalje. Mnogo bolje i šire vide stvari od politike. Slažem se. Mnogo. Čak oni mogu da budu i HDZ-ovci. To uopće nije problem. Etablirana su Hrvati u bilo kojoj nacionalnom smislu. To uopće nije problem. Ali vide Bosnu i Hercegovinu mnogo šire. Mnogo šire to vide. Mi smo napravili stranku koja danas daleko prevazilazi okvire HDZ-a od prije 20 godina. U svakom smislu. Otvoreni smo do kraja za sve. Danas je to više od 40.000 članova stranke. Ostalo rezultat ovih izbora, između ostalo, pazite, ovako teškoj situaciji, katastrofalnoj, životnoj, dobiti ovakav rezultat, to je poruka svima. I nije to zasluga jedne osobe, nego jednog koncepta za Bosnu i Hercegovinu, za svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu, uvjereni. Ako se ne izborimo za jednakopravnost, neće biti ni te države, a ja je želim. I jednakopravnost i državu, tako da tu nema dvojbe. Ima ta scena sada na hrvatskim izborima, za Hrvatsku, da. Evo predsjednicu ispala. I ta scena, ja sam govorio o njoj u dnevniku, i nije fair, licemjerno tamo kažem u kameru gledalcima, a ne kažem vama. Već izabrani predsjednik države Bosne i Hercegovine, Dragan Čović, glasa. Potpuno dvojno državljanstvo, takva nam država, takav region, legitimno glasa za predsjednicu i svoju partijsku kolegicu u drugoj državi i u redu je. Ali meni u toj slici tog glasanja, da, to ja sam tako, vizualni tip, to ali tako tumačim. To razumijem, potpuno razumijem. Niste u tom momentu vi kao predsjednik države ravnopravni sa budućom predsjednicom države. Nekako je to bilo, ipak kao mi odavde glasamo za nešto naše tamo. Vi ste predsjednik ove države. Slažem se. I morate čak i u toj gesti imati taj stav, kako bi rekao, predsjednika države, a ne neki možda nacionalni ili partijski. Slažem se s tim. To je slika otkrila. Slažem se s tim, međutim, to je Bosna i Hercegovina, nažalost. To je ta neuređena. Ali predsjednik. To je, kad ja budem predsjednik. Preuredite je. Kad ja budem predsjednik te države, u punom kapacitetu, tako želim graditi ova 4 godine, i ja sam uvjeren da ćemo je napraviti u već 4 godine, onda će i ti odnosi biti potpuno drugačiji. To sam siguran. Tada se ne može kalkulirati o Draganu Čoviću kao Draganu Čoviću samo zbog toga što je predsjednik HDZ ili predstavnik hrvatskog naroda koji se onako brutalno zalaže za tu izmišljenu jednakopravnost kako će neki odavde umovi kazati. Pa jeste. Nejednako to govore, šta će 15% to imaju. To ja razumijem. Znate šta vam govore? 15% da. Ima, možda i manje, znate to? Da, da. Znate da su navijali u popisu da vas bude manje od 10%, što je u stvari da. Više gotovo. Niste ni narodne, nacionalne manjine. I da se ljudi, ali da otvorno govorimo o tome, ali da kažu, pogledajte, a imaju najmanje 33% u vrhu države i u svemu i tako dalje. To je Bosna i Hercegovina. I takva će morat zaživjeti i ta će živjeti. Ta će biti uspješna, ta se nećemo prebrojavati. Pa kažu, imaju i više nego što od te trećine. Dobro, ovisi od vage. A Hercegovinu drže kao svoje, kao treće, a onda ovamo ovo. To treba razbiti sa svih strana, ali s vaše strane. Ja se trudim biti do kraja, hajde reći ovako, pošten u razmišljanju, na način sve što tražim za sebe, kao čovjeka. Dobro. Na bilo koji način, ne sprečavam da imate vi ili neko treći. Bio on Srbin, Grk, Židov, Musliman, tako dalje. Sve što mislim, znači, želim sebi, to je, kako bih rekao, to je kršćanski. Sve što to. Želim sebi, to je to. Želim drugim. I to mi je životni stav. I to mi je životni stav, ali sam duboko uvjeren, to vi morate razumjeti. Ali je problem ako sebi želite treći identitet, onda je problem to. Ako druga dva naroda imaju svoje identitete, onda će i Hrvati imati svoje, i to jednako pravo. Šta je bošnjački identitet? Evo ne znam, to ćemo se dogovarati sad. Federacija. U ovom trenutku federacija. Dogovarat ćete se o preustroju i o entitetima. Tako je. To je ključ svega.
Pa to su pokrenuli Amerikanci, kad su oni pokrenuli to prije 3-4 godine, onda je to bilo kao normalno, kao dobro. Pa ovakva federacija ne može preživjeti, nema smisla. Pa mi samo prelijemo novac šupljeg u prazno. Pričali smo malo prije o Hercegovini, nema se držati Mostara, Hercegovačko-neretvanskog prostora. Znate li koliko federalna vlada svojim zaduživanjima natovari tih obaveza koje ona troši ovdje, natovari tom kantonu, županiji ili drugim 10 kantona i županija. Čuli ste ovih dana Tuzla kada se javi, kada se pita zašto će ponder za raspodjelu sredstava u Sarajevu biti 2, a u Tuzli ne znam jedan. Recite mi jedan valjan razlog za tako nešto. Znači, hoćemo osigurati jednakomjeran razvoj čitave Bosne i Hercegovine. Znači, vaša politička akcija za naredne 4 godine će biti to preustroj. Apsolutno. Zašto će nam 10 kantona, 10 županija? Zašto ne napravite to jednostavnije? Pa evo ja tražim rješenje. Općina i federacija. Može... Jer su općine, nažalost, i onako i bošnjačke i hrvatske nacionalne. Može i to. Grude federacije. Okay. Široki federacije. Može i to. Ali je Mostar problem. Zašto? Pa nije samo hrvatski, nije samo bošnjački. Pa zašto bi spominjali čiji je Mostar uopće? Normalan grad ko što je Sarajevo, ko što je Travnik, ko što pa je Zenica. Ono je to, ono je to dobro. Znači nije, pa ja to nije problem. Pa za mene ne. E, vama problem to da bude? Mene ne. Pa to, onda nema mi to kantona. Tražimo. Onda ne trošimo novac na... Neka. Pojačavamo da stanemo sa ovom. Što, dobra ideja. Da, ideja odlična. Znači, kad ja kažem da je Mostar jedinstven... Što nas ima u federaciji? Mostar jedinstven normalan grad. Mostar jedinstven normalan grad, onda je to problem. Recite mi zašto je problem. Dojče kad su Hrvati tražili da je podijel na dva dijela, onda je to bio problem. Mostar je problem zato što vi iz HDZ-a i vi iz SDA ste to od njega napravili. Ali i ovi iz SDP-a i ovi, koji je još bio, ovi što su Rahmetli stranka, SBIH. Dakle, napravili ste od toga to, kada ja razgovaram sam, ja sam sad novinar na terenu i živim taj život i razgovaram. Tu nema problema. Ima li... Životnih, ja. Jeste životni, nemaju para. A recite mi ovako, zašto pojednostaviti stvar do te mjere da kažete da je to napravio neki HDZ i neki SDA? Evo SDP je u mojoj vlast 8 godina. Šta je napravio? To rekao sam, niste čuli. SDP je to uprskao. I šta nam je ostalo? Jes bih je uprskao. Ne, i šta nam je ostalo? Ja ove sve. Šta nam je ostalo? I koalicije se to uprskao. I šta nam je ostalo? Znači, vodili su istu politiku. Samo je pitanje kako su to prezentirali javnost. Vještijema, imali svoje medije, to su prezentirali, imali svoje pravosuđe, pa su kroz to kriminalizirali, govorili i tako dalje, i tako dalje. E, sustav za koji se ja zalažem traži pravnu državu, koju mene i vas niko neće smjeti procesuirati, voditi političke procese, samo zato što kažete ono što mislite. Boli vas to što je toliko procesa bilo protiv vas? Pa dobro, kako možete ravnodušno izaći iz toga? Ali je bilo baš jedna serija. Pa i danas ona traje, nemojte to pocijeniti. Iz čije kunje, za SDP-ove kažete? Pa ovo sasvim je svejedno iz čije. Pa i danas imate dopise, evo za vas ekskluzivno, jedna informacija sam dobio ovih dana, tiče se pokojnog Jaze Leutara, zatvorenik iz zemljičkog zatvora. Piše institucijama Bosne i Hercegovine i pravi šemu koji je odgovoran za ubistvo Leutara. Pazite, zatvorenik optužen, mislim da ima preko 20 godina kaznu, da najgora kaznena djela. I obraća se institucijama koje onda to relevantno sagledavaju. I između ostalog spomene dotičnog gospodina. Ja se nasmijem. Međutim, kad razgovaram s ljudima, ozbiljnim ljudima, onda kažem, pa nije to baš da smije, tu treba reagirati. Jer tako se nešto radilo i prije 15 godina, onda vam treba 10 godina. A šta ste u njegovi šemi to? Šta ste u njegovi šemi? Odgovoran? Odgovoran. Kriv? Kriv. Moje pitanje nije to... Moje pitanje nije to što je taj čovjek napisao. Ne, moje pitanje je nešto drugo. Koga je natjerao da to napiše? Ko? Neko iz institucije ove države. E, to ćemo morati otkriti. Sadašnja vlast. Sadašnja vlast. To ćemo morati otkriti. Pazite, morat ćemo kazati javnosti ko to radi. Jer ko pakuje takve stvari predsjedniku države sa kojeg se traži je treba doseliti u Sarajevu, oprostite, zamislite šta je spreman uraditi nekom običnom malom čovjeku. E, to su odbiljne stvari. Hoćete li, možda je teška riječ, ali u pravnom smislu, ali i u političkom, se osvetiti ne. SDP ovoj vlasti. To ja nisam osoba koja razmišlja. Ostaje isto pitanje, samo minjam glagol. Hoćete li napraviti reviziju njihovog poslovanja, vladanja? Ja ne. Ali institucije ove države će morati to napraviti. Ne njihovog. Već? Nego kompletno. Ali ove vlasti koje odlaze... Naravno, između ostalog i SDP. Nije samo SDP bio tamo. Znači, Zakačić je i SDA. Oni koji su bili u vlasti. I HDZ je tamo gdje je bio vlast. I sada će, ako ta istraga i to što institucije budu radile, otkrije da je i SDA tu imala nešto, prste u medu i tako dalje, vi ćete sadašnjem koalicijalnom partneru, izbjegujući to reći... To sam mu ja već rekao. Šta ste mu kazali? Pa upravo to.
Ako se izvoli napraviti reviziju, on se slaže s tim. Ako se izvoli napraviti reviziju, ko je kriv? Nema zaštite da je rođeni brat. Apsolutno nema zaštite. To je jedini način da mi napravimo pravnu državu. Dogod ja budem imao svoje umišljene tužitelje, svoje, ili ja svojatao ili nekome govorio da ih imam, svoje suce, svoje istražitelje, a to danas imamo, koja pravna država, kojim je pravna država živi? Insistirat ćete na tome? Pa naravno. Inače, ne bi sjedio ovdje. Zašto sam došao u Sarajevo? Kako ćete insistirati da se kad uprosim zbog gledala se pravni sistem evo, nabrojao sam sad jedan primjer gdje se tiče mene. Dobro. Bez veze, mislim, idiotski primjer uopće. Mislim, ništa ovdje nije idiotsko. Ma, upravo to. E, zbog toga, jer i malo prije pitanje bilo, pa ne branite se. Neko će morati odgovarati ko je to napakirao. Mi smo samo navikli da pa, to, najlaganije, bez obzira ko je taj, kažemo, od predsjednik, naš predsjednik, to lopov je, to je kriminalac. E, neće moći tako. Otkud mu pare i tako neće dalje. Tako, i posla je navika, da. Bez obzira ko je šta. I onda kad smo to uramotežili, pojednostavili, sve sveli na isto, onda vam je svejedno ko je na vlasti. Bio SDP, HDZ, SDA, SDS, po čemu je razlika. I to je sad tako. Mnogo ste otvoreni. Ja mislim da je to malo moja zasluga, ali i kao da ste, kako bi rekao, malo i nervozni i hoćete da kažete tako. I treći je šta to znači i to. Nisam uopće nervozan, ali razgovor tekao tako otvoreno, pa onda je zgoda biti do kraja ovako. Ali ste pokazali, ja mislim nikad ovakav intervju niste dali. Tako pa nisam odavno. Ali nervoze nema, čak šta više. Jedno snažno uvjerenje, meni je danas 59 godina. Kad odem odavde, ako Bog da, da odem odavde za 3 godine, to će biti već starac čovjek. Ja, predsjedništvo u penziju. Skoro. Ja želim otići da iza nas nešto ostane. Inače, što ću ovdje? Nema smisla da budem uopće. Šta ako ovi kažu taj preustroj Željko i Bakr? E, ne može treći nikako. Tražit ćemo drugi. Treći, četiri. Pa nije to jedino rješenje. Vi ste spomenuli jedno, ja drugo, neko peto. Ali je suština da izvorište prijedloga bude jednakopravnost tri naroda i svih onih koji nisu. Znate koja je najbolja po meni? Ovo je 100. puta kažem. Da. I utvrđivao sam i ovdje sa biskupima i sa kardinalom i sa fratrima. Uh-huh. 4. A nijedan nije nacionalni i nije entitet. Pa i to je jedno rješenje koje smo mi predlagali. A zašto? Mi smo predlagali u jednom rješenju 4 federalne jedinice. Katolik, Hrvat, vođa hrvatskog naroda, ne posluša i ne prihvati i ne forsira i ne razmatra ga prijedlog biskupske konferencije. Ma zašto mislite da je to tako? Zato što ne vidim da kažete 4, nego... Pa kako nismo? Pa ja osobno kazao 4 federalne jedinice. U zvaničnom programu HDZ-a za ove izbore... Pa oni stoje... kažu 4 regiona, prirodna. Pa u čemu je razlika? Zovite vi to entitet, region... Razlika u tome što se ove zove Republika Srpska, pa neko kaže to je država. Ne. Ovdje se počne zbog termina. Znači ja sam vam rekao, nema unutarnjih granica. I koljemo se zbog termina. Znači razumijeli ste me, ja sam nadam vrlo precizno, nema unutarnjih granica, to je pitanje virtualnosti. Da li ćete organizaciju koju napravimo nazvati region, kanton, entitet, zovite kako god hoćete. Ruže. Bitno je. Ruže. Bitno je. 4 ruže. Bitno je da te ruže imaju. Izvršnu, zakonodavnu, pravosudnu. Ruže. Ali da imaju tu vlast. Pa naravno. Pa ko će drugi upravljati? A tu vlast imamo danas na razini općine, na razini grada, na razini kantone, županije, entiteta, distrikta, Brčko. Pa tako 5 razina. Kantone ja bih, možemo da preskočimo. Ovako bi sveli na 3 razine i znači dobili bi otprilike 70% jeftiniju administraciju u istoj državi. Dolazi nam papa. Ako bude sreće 6. lipnja. Ja kao Bošnjak kažem, odličan je papa. Šta vi kao Hrvat? Katolik kaže, kakav je papa? Zamislite kako bi ja to trebao opisati. Kakav je papa? Ja sam ga sreo nedavno i on mene oduševljava kao osoba jer ima jedan poseban pristup životu. Materijalno mu je negdje na ko zna na kojoj razini sjajan poimanja papa života. E sad, ja bih volio da je on došao u Hercegovinu. Ja sam ga pozvao da dođe u Hercegovinu. Ali sam sretan kad dolazi u Sarajevo. Predsjedniče. Da, predsjedniče. A to krivo što dolazi u Sarajevo, dolazi u Hercegovinu? Ne. Ako bude magla ovdje, možda ću doći u najsljedeći avion u Mostar, ko zna. 6. juna nema magla. Da, vidjet ćemo. Znači, ja sam sretan da on dolazi ovdje, pozvali smo ga. A zašto bi vam značajnije da je došao u Hercegovinu, ne u Mostar? Pa da obiđe sve krajeve Bosne i Hercegovine. Pa to nisu svi krajevi, to je Hercegovina. Ne, ne. On je bio u Banja Luci. On je bio u Sarajevu. Ne, no, on bio je papa, dobra institucija. Ja. Bio je u Đakovu, Osijeku, Zagrebu, Dubrovniku, Rijeci, Splitu. Pa zašto ne bi u Hercegovini? A zar papa u stvari vama nije poručio dolaskom u Sarajevo da je to to? Pa jeste. Glavno. Ne, nećemo mi o tom raspravati, to je malo ono, opuštenog razgovora oko pape. Yes. Ja papu u istinu doživljavam kao svetog i tako se odnosim prema toj instituciji. Zamolio sam ga da posjedi Bosnu i Hercegovinu. A jesam ga zvalio da dođe u Mostar, u Hercegovini? Pa, kroz šalu sam to rekao. Šta je rekao? Jasno,
Pa rekao je naravno da će razmisliti oko toga. Dogovorili smo mi puno stvari kad smo bili tamo, ali smo rekli da čekamo konačnu informaciju. To je prošla nedelja je ona bila kao takva. I sad trebamo biti sretni da ga dočekamo ovdje u Sarajevu kao svog, jer dolazi čovjek mira, dolazi jedan čovjek koji voli sve ljude. Mislim da će se sastati sa svima u Bosni i Hercegovini kroz susrete i u predsjedništvu i u crkvi, obilazeći sve one koji danas mogu u Sarajevu prezentirati tu multietičnost, multikulturalnost, našu povijest. Tako da je te strane sam oduševljen i ono što bih želio, obzirom da je to mega događaj. Pazite, ovo je drugi dolazak Svetog Oca, Albanija je bila, sad je Bosna i Hercegovina, on je još bio u Strasburu u jednoj onako kurtoaznom obilasku neke izvršne tamo, odnosno zakonodavne aktivnosti, i to nam treba biti poklon jedan veliki. Ja mislim da trebamo se organizirati, prije svega u Sarajevu, da možemo primiti 50 ili 100 tisuća ljudi, jer on kad dolazi ovdje, doće ljudi, ja bih rekao, iz čitave iz Evrope. I dominantno. Treba. Ove naše zemlje iz okruženja. Ali dolazi nama, svima nama. Baš tako je. Eto, ja sam oduševljen, naravno bacio sam malo Mostara da isprovociram, ali nije škodilo, ja vjerujem, ni za eter, ali učinit ću sve, pošto sam predsjednik organizacijskog odbora i to smo odredili davno. Sad i to za javnost, predsjedništvo me je odredilo da budem predsjednik organizacijskog odbora i sad moramo napraviti jedan događaj da kamere i interes koji će biti da prenese tu informaciju u svijetu, u istinu Sarajevo predstavi kao nešto posebno. To je moja želja i ja sam siguran u tom će uspjeti. Dolazak našeg slavenskog pape, Svetoga Ivana, ovdje je bilo, ali personalno je dokaz i to. Ne volim da citiram ljude, ali evo moram, neko je rekao, ne znam ko, ali sjajno rekao, pošto što ste vi kazali da taj papa ima svoj senzibilitet prema siromašnjima, on je čitav život bio u službi njihovoj. I on u stvari dolazi u zemlju gdje ima najviše svojih takvih, socijalnih. 3 miliona najmanje i po siromašnih. Ima ih u svijetu mnogo više siromašnih, ali on dolazi u srce Europe, Sarajevo u srce Europe. I kad kažete da u srcu Europe imate toliko onih koji su na granici bijede, onda to ima jednu posebnu poruku. Ne bi se ja želio upoređivati sa milijardu onih koji danas nemaju što jesti u svijetu. Ali mi smo danas iskorištili... Učinite za 4 godine da bude što manje gladni. Ovdje je stvarno srce Europe i puno stvari se vežu za Bosnu i Hercegovinu i ako mi ne organiziramo ovu državu po mjeri, evo, ponovit ću ja 100 puta i 3 konstitutivna naroda, ali i svi drugih koji žive ovdje, koji se nikad neće izjasniti kao predstavnici jednog, drugog, trećeg naroda, ne da smo mi uništili Bosnu i Hercegovinu, mi ćemo čitav ovo prostor uništiti. To je odgovor i na iskušenja koje danas gledamo u Ukrajini. Jedini način da se tome suprotstavimo i da malo drugačije gledamo jedno drugom u oči, da jedno drugom damo riječi oko ključnih stvari i da ih sadržimo tih riječi, a to je sačuvajmo ovaj prostor. I onda gradimo i mogućnost da ovdje ljudi rade. Ljudi će odlaziti sutra iz tog razloga, jer je jednostavno to sasvim normalno za Europu da se pomjeramo, ali ajmo stvoriti ambijent da ljudi mogu, ako žele, raditi u svom gradu i živjeti od tog svog rada. I to je razina socijalne osjetljivosti koju ja želim graditi kroz politiku koju zagovaram. Ja, stvari uporno govorite, svatri, da završimo. Svatri, neko ste trojstvo i pobjednik izbora i hrvatski lider, Hercegovac, treći na bilo koji način, i predsjednik ste države, i državnik, kako bi rekao, i lokalni, i nacionalni. I to će u naredne 4 godine biti Ogroman teret i nastojat ću se s tim teretom nositi, prije svega da budem čovjek. I kad prošetam Sarajevom, da me niko ne treba pratiti, kao u Mostaru, me nikova pratnja nikad ne treba, sam vozim auto, šta god ko o tom pričao, stane, upitam se s prijateljima, izljubim se i s muslimanima, Srba koje viđam, sretnem jer i znam, to su prijatelji. Bošnjaci, sve jedno, to su prijatelji. Imam ja jako puno kumstava na toj relaciji i tako dalje, to je takav život i danas živim taj život. I ono što bih ja želio je, kažem, da prije svega živim, da odgojim svoje oko sebe koje odgajam, da budu ljudi, a onda ostalo sve doći po sebi. Budimo ljudi. Hvala, gospodine predsjedniče. Živjeli. Da ste otvoreni.